ponosno objavljujem prodaju jednog lijepog imanja u okolici Šibenika i Vodica. Evo sad okrećem kameru da vidite o čemu se radi. Ovo je prilaz. Ovo je kao na filmu. Evo ovako izgleda prilaz kući. Evo, ovo ovdje je prva žuta zgrada. To su u stvari garaže. Evo sad ćete vidjeti. Ovo je veliko, ogromno zemljište. Ovo su nam garaže. Ovo ovdje je prije služilo kao manja kućica za poslugu. Da, dobro ste čuli, za poslugu. Sada više nije u tom stanju. Malo ju treba srediti iznutra. A glavna kuća koja se prodaje u stvari je evo tu ispred nas. Prekrasna kuća koja je rađena zaista kvalitetno. Ima podno grijanje, ima ukupno negdje oko sve ukupno kuća i ove male dodatne prostorije koje sam vam tamo pokazala. Sve ukupno ima oko 600 kvadrata. Tamo naprijed je bazen, a s ove strane je teniski teren, a cijelo zemljište ovdje što vidimo naprijed i iza kuće ima ukupno 17.000 kvadrata. Tako da mislim da je ovo zaista jedna impozantna nekretnina i vrijedi ju doći pogledati.